Građani Federacije Bosne i Hercegovine više ne moraju brinuti o mjerama kretanja jer policijski sat od danas nije na snazi. Poboljšana je epidemiološka slika i cijepljenje stanovništva ide prema planu jer je Federacija do sada uvezla 600.000 cijepiva, kaže premijer. Malo je veći problem, možda nesnalaženje na nižim razinama kad je u pitanju vakcinacija. Neki primjenjuju praksu ili većina primjenjuju praksu da pola vakciniša, pola čeka da za revakcinaciju, što je pogrešno. Jer se pokazalo da je bolje dejstvo što se više razvuče vrijeme između vakcinacije i revakcinacije. Cijepiva će i dalje stizati i stanje će biti bolje, siguran je premijer, no radnike Krivaje i Zavidovića koji su danas prosvjedovali ispred vladine zgrade u Sarajevu muči nešto drugo. Traže zaustavljanje pljačke i poštivanje dogovora. Pola radnika umire od gladi, patimo se, nemamo odakle živjeti. Poljoprivreda i poljoprivrede treba uzorati, posijati, kupiti sjeme, prehraniti, odakle, čekajući milostinju da nam daju. Problemi radnika Krivaje počeli su prije 7 godina kada je došlo do privatizacije. Kako su nam kazali, 350 njih na zavodu je za zapošljavanje, a 500 čeka uvezivanje radnog staža. To će se riješiti javnim oglasom koji bi trebao biti objavljen u ponedjeljak, tvrdi resorni ministar koji ne vidi razlog prosvjedima. Bolje je da se brinu da prikupe kvalitetnu dokumentaciju i ispravnu dokumentaciju kako piše u javnom oglasu. Da predaju, da nemamo tih problema, da moramo odbijati radnike zato što nisu predali dokumentaciju uredno. Dok jedni prosvjeduju čekajući svoju pravdu, drugima stižu dobre vijesti. Usvojena su dva kreditna programa koja bi trebala pomoći obrtnicima i mikromalim i srednjim poduzećima. Radi se dakle o mogućnosti da se zaduže privrednici kod komercijalnih banaka gdje vlada federacije putem garantnog fonda garantuje pola kredita koji oni preuzmu. Federalni premijer garantira i da je vlada spremna odreći se novca zbog zdravlja ljudi. Iako su udruge upozorile da bi zabrana pušenja u zatvorenim objektima bila loša za poslovanje ugostitelja, premijeru je zdravlje prioritet. Posljedice nastanka raka i koronarnih bolesti, kardiovaskularnih bolesti su višestruko skuplje nego onaj porez koji ubiremo od cigareta. I mi smo spremni se odreći poreza koji je negdje između 800 i 900 milijuna, odmah da vam kažem kroz. A vladajući su danas mislili i o osobama starije životne dobi, iako ne svima. Dana je suglasnost za usklađivanje općega boda od 3,1%, no ta se odluka ne odnosi na sve umirovljenike koji razgovor za povećanje mirovine očekuju za 5 dana, kada bi se trebali sastati s premijerom Novalićem.